Već 3. travnja obilježava se Svjetski dan knjige. Dan kada se slavi knjiga kao nezamjenjivi dio ljudske kulture i autori koji su svojim djelima zadužili svijet. Knjiga vam pruža jedno posebno iskustvo čitanja, jedan poseban način na koji možete zaista uploviti u jedan potpuno drugi svijet i držeći knjigu u rukama ponekad možete zaista imati osjećaj kao da držite u rukama jedno biće koje vas uči i oplemenjuje na jedan poseban način, na način na koji sigurna sam nove tehnologije nažalost još ne mogu. A ono što najviše veseli, da usprkos uvriježenom mišljenju, mladi dalje posjećuju knjižnice i odaju se čitanju. Svi kutci ove nove zgrade knjižnice su popunjeni upravo to, mladim ljudima koji drže knjigu u rukama i koji uživaju u ovom prostoru, i zato nam je svima jako, jako smo svi sretni, jer je ovaj prostor uistinu ispunio svoju ulogu da bude jedno centralno mjesto gdje će i mladi ljudi i stariji korisnici dolaziti i koji će njegovati tu i razvijati tu ljubav prema čitanju. A upravo smo mlade i zatekli u knjižnici. Otkrili su nam što najviše vole čitati. Pa vjerojatno Crni mačak od Edgara Alana Poa. Zašto? Pa evo, baš me malo nasmijala i neobična je, pa mi se svidjela. Čitam sve i svašta. To može biti znanstveno, može biti belatristika. Kako smo četvrti razred, imamo i popis čitanja svih dijela za maturu. Između ostalog prolazim taj, onda počitam pokoje dijelo koje je izričito isključivo na engleskom jeziku. My favorite book I think is Alice in the Wonderland. Really? Yeah. Why? I don't know, because I like fantasy and it's very interesting. I love English literature. Pa žanr, mislim, volim više manje nešto što jednostavno izlazi iz nekog svog standarda, nešto što je unikatno, može biti eksperimentalno, no ne mora. Također može biti nešto što je nešto što jednostavno je autohtono i nekako utjecajno na čitatelja. A knjiga zaista djeluje utjecajno na čitatelja i oplemenjuje ga na više razina. Razvija vaš način razmišljanja, razvija vaš unutarnji svijet, razvija vašu imaginaciju. Čitatelji žive tisuće života i to je ono što je zapravo, što je posebno. I to je razlog zašto knjiga, ja sam sigurna, evo pitajte me za 10-15 godina, ali sigurna sam da knjiga kao medij nikad neće izaći iz mode. A jamac da knjiga zaista neće izaći iz mode je i nova moderna zgrada knjižnice u Art Kavartu Benčić.